Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Vukovarska kronika. I ovoga puta donosimo vam zanimljive teme koje ćete doznati ukoliko s nama ostanete sve do kraja emisije. Na Vučedolu je izgrađeno novo parkiralište i pristupna cesta, dio je ovo puno većeg projekta arheološkog parka Vučedol. Jednom kada ovaj projekt bude gotov, on će dodatno doprinijeti turističkoj atraktivnosti grada Vukovara, no ujedno će doprinijeti i gospodarskom napretku. Ovaj veliki projekt započeo je još 2018. godine, no tada je uslijedila ona zapravo papirnata faza projekta, dok su se sredili svi papiri i sada bi se konačno trebali vidjeti obrisi ovog projekta. Sve je spremno zapravo i za ovu finalnu fazu građevinskih radova, a kada oni jednom započnu, bit će gotovi u roku od 2 godine. 64 parkirna mjesta za osobne automobile, od čega su 4 za osobe s invaliditetom, a 4 za roditelje s djecom, te 6 za autobuse. Ovako izgleda novo parkiralište na Vučedolu. Izgrađena je i pristupna cesta duljine 511 metara, te vodi prema arheološkom parku Vučedol, a nastavlja se prema naselju. Upravo s dovršetkom ovog infrastrukturnog objekta, dakle pristupne ceste, sa svim pratećim sadržajima, stazama, dakle horizontalnom, vertikalnom prometnom signalizacijom, odvodnjom oborinskih voda, javnom rasvjetom i tako dalje, riješili zapravo i završili tu jednu vrlo bitnu fazu koja će, nadam se, voditi ka što žurnijoj realizaciji ostalih faza kako bi se primakli dovršetku ovoga za Vukovar strateškog, ali i višegodišnjeg projekta. Ovaj projekt je bio kompleksan, radila se odvodnja, kolnička konstrukcija, javna rasvjeta, cesta sama od 500 nešto metra, biciklističke staze, krajobrazno uređenje, 60 parkirnih mjesta, 6 autobusnih i tako. Bio je velik to zaloga i za nas, ali drago mi je jer smo završili, smo ga i mislili da smo ga uspješno završili. Ukupna vrijednost projekta izgradnje pristupne ceste s parkiralištem iznosi nešto više od 1.170.000 eura. S ovim potezom, sa završetkom ovog objekta, očekujemo da će Vukovar dobiti još jedan značajni iskorak u smislu turističke atraktivnosti, naravno prezentacije kulturne baštine grada Vukovara i okolnoga kraja, poglavito naravno i s fokusom na vučedolsku kulturu, ali jednako tako da će se proširiti i jedna baza, možda i stvoriti kritična točka za znanost, odnosno za sve one koji se bave arheologijom i povješću. Sretni smo da danas možemo vidjeti da je grad Vukovar završio jednu od prvih svojih aktivnosti, dakle poveznice cesta i parkiralište, koje je omogućilo da sugrađani i svi posjetitelji muzeja dođu na jedan pristojan prostor ispred same muzejske zgrade. Uskoro se očekuje i potpisivanje ugovora za novu fazu ovog velikog projekta koji je započeo još 2018. godine. To znači da ćemo kroz vrlo skoro vrijeme započeti i izgradnju ostalih objekata na arheološkom parku, muzejski trg, planetari, vučedolsko naselje, rekonstrukcija Megrona Ljevača Bakra, vučedolska farma i restoran koji je nadaleko poznat još od prije Domovinskog rata, dakle koji je onda u tome trenutku dramatično stradao, a sada ćemo dobiti zamjensku zgradu u kojoj ćemo imati priliku posjetiteljima prezentirati vučedolsku prehranu. Drago nam je što je grad Vukovar uspio izvršiti ovu svoju aktivnost u financijskoj perspektivi 2014-2020. Tako da ono što nam ostaje je, kao što je ravnateljica rekla, potpisivanje novog ugovora. Nadam se da ćemo sa ostalim radovima započeti već ove godine, a što se tiče grada Vukovara, ostala nam je još jedna aktivnost, to je izgradnja komunalnog pristaništa u vrijednosti 1.114.000 eura. Ukupna vrijednost projekta arheološkog parka Vučedol je oko 15 milijuna eura, a nakon početka građevinskih radova trebao bi se dovršiti kroz 2 godine. Vučedolska kultura se sa malog prostora između Drave, Dunava i Save proširila na današnjih 13 europskih zemalja. Dakle, govorimo o jednoj pravoj civilizaciji 3. tisućljeća prije Krista i zato je važno da Muzej Vučedolske kulture kao nacionalni muzej prezentira tu vrijednu baštinu, da se povezujemo sa drugim baštinskim ustanovama na čitavom prostoru rasprostranjena vučedolske kulture.
infrastrukture i zapravo da svaki građanin Hrvatske, ne samo naše županije ili grada, bude ponosan na baštinu koju mi čuvamo, prezentiramo i dalje se brinemo o njoj. Grad Vukovar partner je na projektu Arheološki park Vučedol, čiji je nositelj Muzej vučedolske kulture. Projekt je sufinanciran sredstvima europskih strukturnih investicijskih fondova, sredstvima Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, te sredstvima Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara. U Vukovaru je otvoren pogon za preradu slatkovodne ribe, pa će tako između ostaloga u gradu na Dunavu nastajati burgeri, čevapčići i kobasice od slatkovodne ribe. Trenutno sirovinu nabavljaju iz ribnjaka u Orahovici, no u perspektivi planiraju razviti vlastite sustave, odnosno proizvodnju vlastitih kapaciteta ribljeg fonda, koje će onda pretvarati u burgere i čevapčiće. U prvoj fazi projekta uloženo je 150.000 eura vlastitih sredstava, a sada se planira još upola toliko novca uložiti u daljnju finalizaciju prerade. Novi pogon, nova oprema. Sve je spremno da iz Vukovara krene jedinstvena ponuda proizvoda od slatkovodne ribe. Čevapi i riblje kobasice u početku će se praviti od ribe iz Orahovice. Dakle, nabavljamo filete od Pepe Orahovice koje pripremamo. Nakon toga ih režemo, miješamo sa začinima, onda vidit ćemo da li idemo sa drugim nekim formama, da li radimo u principu 9 proizvoda, 3 ukusa u tri oblika, šokiramo na -35, stavljamo posle u vakumske vrećice i vakumiramo ih i nakon toga ide u zamrzivač i proizvod je spreman za prodaju. Pokrenuli smo nešto što je novo, potpuno novo na tržištu uopće. To su proizvodi od riječne ribe, u smislu kobasice, čevapčića, burgera i još neki proizvode koje ćemo dalje razvijati. Ovdje smo počeli zvanično prošli tjedan, od danas počinje proizvodnja nakon što se ova gungula sva raziđe. Već imamo dosta, na osnovu istraživanja tržišta i dosta promotivnih aktivnosti koje smo radili, imamo dobar feedback za proizvode koje smo pripremili. U prvu fazu opremanja pogona uloženo je 150.000 eura vlastitih sredstava, dok se u drugu fazu, primarnu preradu, planira uložiti dodatnih 75.000 eura za nabavu opreme. Druga faza nam je razvoj primarne prerade ribe ili suradnja sa lokalnim ribarima, razvoj vlastite maloprodaje i razvoj novih proizvoda. Imamo zaposlene tehnologe, visoko obrazovane, jednog mladića koji je nedavno završio, gospođu koja je isto tehnološka, prepravljena tehnološka fakultet, Goran, tako da evo, dobra ekipa, plan nam je zaposliti još maksimalno 3 ljudi, 2 do kraja godine. Jedna kvalitetna, dobra poduzetnička inicijativa kojih nemamo puno, barem ne ovakvog tipa koji vrednuju bogatstvo svoga kraja, ovdje govorimo o slatkovodnom ribarstvu i proizvodima iz naših rijeka i ribnjaka. Nastavak je ovo tradicije ribarstva u gradu na Dunavu, no planuje i proširenje same proizvodnje. Te tonaže od kojima mi razmišljamo su negdje između 500 kg do recimo tone bi bio maksimum dnevnog kapaciteta uz još neke dorade, što je prilična količina i nama bi to bilo za sada više nego dovoljno. Kupujemo gotove filete otkoštene od dobavljača Panona Mare iz Orahovice, to su ribnjaci Orahovica, koji nam to dostavljaju, poštivajući sve standarde HACCP-e i kako to ide. Mi kad ribu dobijemo, Goran kao voditelj proizvodnje, on je već objasnio, postoje način na koje je pripremamo, zašto je ona specifična, baš kod nas, a ne kod drugih, zato što imamo svoje načine, 20 godina rada koje smo uložili u to da dobijemo proizvod koji nema intenzivan miris, koji je ukusan, koji je zanimljiv i prije svega zdrav. Obzirom da današnja tehnologija svima dozvoljava puno svega, a zanemarujemo zdravlje. I onda nakon teškog rada ili već dnevnih svih obaveza da skuhati ručak nije kao kad su nekad bake radile, pa smo sad rekli nećemo čistiti ribu doma u lavabovu, nego ćemo uzeti gotov proizvod i pripremiti ga sebi za drugi. S obzirom na vukovarsku tradiciju, na činjenicu da smo kao grad smješteni na obalama i Dunava i Vuke, drago mi je evo da su naši domaći ljudi prepoznali i odvažili se ka poduzetničkim vodama u ovom smislu. Proizvod koji je evo pred nama je zapravo upravo ono što treba biti.
Ova tvrtka osnovana je prošle godine i primjer je razvoja gospodarstva na hrvatskom istoku. Sve što dalje trebamo i što ćemo nastaviti činiti, što smo činili do sad, mi iz aspekta lokalne zajednice nastaviti podupirati ovakvu i slične priče, ali jednako tako evo i hvala vama iz medija što će ova priča ugledati svjetlo dana i na putem medija, i jednako tako pozvati sve naše građane da podrže uvijek domaće firme, domaću proizvodnju, jer poglavito kad je ispričana na ovaj način, dakle, korist je obostrana, jer jedemo svoje, jedemo domaće, jedemo zdravo, i to je ono što nas jedino može iznijeti i osigurati nam jednu kvalitetnu, dobru, zdravu budućnost. Osim proizvodnog pogona, uskoro će se na gradskoj tržnici Vukovar otvoriti i malo prodaja proizvoda, a planirano je i proširenje na Vinkovce te Osijek. U Vukovaru je odana počast bugarskim vojnicima. Naime, pri kraju Drugog svjetskog rata upravo na ovom području poginulo je više od 1000 bugarskih vojnika i svake godine delegacija Bugarske republike dođe ovdje u Vukovar kako bi se poklonila žrtvama. Od 2016. godine ovdje se nalazi novi spomenik s popisom imena svih poginulih bugarskih vojnika i časnika za vrijeme Drugog svjetskog rata na ovom području. Tradicionalno već svake godine ga obilazi bugarska delegacija. Da odamo počast bugarskim vojnicima i oficirima koji su poginuli u zaključnoj fazi Drugog svjetskog rata, i isto da odamo počast poginulima i na hrvatskom memorijalu na Novom groblju u Vukovaru. To radimo svake godine, to je postala tradicija. Svake godine, kako i naša veleposlanica je rekla, imamo ovaj prikaz zajedno prvo obilježiti naši vojnici koji su pali ovdje u Hrvatskoj, a zbog toga idemo na Domovinskog rata i isto stavimo tam vijenac. Turbulentno 20. stoljeće je bilo prepuno totalitarnih sustava i prepuno žrtava. Tako i na ovom mjestu, daleko od svog rodnog kraja, su poginuli bugarski vojnici. I danas smo ovdje zapravo na jednom obilježavanju, jednom mjestu koje je za vrijeme velikosrpske agresije oštećeno, gdje je uz pomoć Hrvatske države ono obnovljeno, a kasnije i 2016. godine postavljena ova imena, da bi zapravo imali gdje se pokloniti i odati počast. Poginulo je ovdje više od 1000 bugarskih vojnika i časnika. 6. svibanj, što je bilo jučer, je dan hrabrosti, dana bugarske vojske u Bugarskoj, tako da mi to radimo uvijek oko tog datuma. Naše vojno groblje je bilo malo u kvaru tijekom Domovinskog rata, i poslije toga općina grada Vukovara je pomogla za groblje. Poslije toga mi smo malo stavili ovaj crni ploči sa imenama, crni spomenici sa imenama bugarskih časnici i vojnici koji su poginuli ovdje. Danas radimo to na uzajaman način, ovdje odajemo počast bugarskim žrtvama, a isto tako na memorijalnom groblju žrtava Domovinskog rata odaćemo počast hrvatskim braniteljima koji su zapravo 90. godina i prekinuli jedan niz totalitarnih sustava u Hrvatskoj državi, koji je donio mnogobrojne živote i koji je jednostavno donio demokraciju i donio slobodan način života kojemu danas moramo biti zahvalni. Tako je nakon odavanja počasti na bugarskom vojnom groblju uslijedilo odavanje počasti svim poginulim, nestalim, ubijenim i umrlim hrvatskim braniteljima Vukovara u Domovinskom ratu na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata. Za Vukovar znate da je na Dunavu i znate da na Dunavu ima i luka, i to upravo u Vukovaru. A jeste li znali da je sam Vukovar luka umjetnosti? I to zahvaljujući projektu koji je započeo još 2016. godine, kada je naslikan prvi mural, odnosno 3D slika na pješačkom mostu preko Vuke. Nedavno je ova slika i obnovljena, i to sve kao nastavak projekta VuArt, u okviru kojega su od 2016. do danas nastala 32 murala i 3 3D slika. 2016. godine započela je povijest street arta u Vukovaru, i to kada je na mostu preko rijeke Vuke umjetnik Filip Mrvelj iz Slavonskog Broda na poziv iz grada Vukovara oslikao prvu 3D sliku srušenog mosta. Ova je slika izazvala sjajne reakcije i postala omiljeno mjesto za fotografiranje u središtu grada. Od 2016. pa sve do danas, kroz projekt Vukovar Art Luka umjetnosti, grad Vukovar krasi 32 murala,
kroz niz godina financiranje je bilo osigurano i kroz europska sredstva i kroz vlastita sredstva i kroz sredstva brojnih sponzora. Kad sumiramo od 2016. pa sve do danas, ukupno 550 tisuća eura je uloženo u ovaj projekt. Nakon toga, kada smo vidjeli taj nekakav odjek i zainteresiranost, grad Vukovar je odlučio da malo zagazi ozbiljnije u tu priču, pri čemu onda slijedi ozbiljniji razgovor i zajedno sa Peterom Westernikom iz Nizozemske počet je rad na projektu Vukovart, luka umjetnosti, gdje smo 2017. krenuli sa slikama na zemlji, to je ovo na šetnici i stil, ovo slično ovome što ja radim, da bi od 2018. cijeli projekt krenuo vertikalno i onda vertikal Vukovart goes vertical i počeli smo sa oslikavanjem pročelja. Nakon, evo, skoro 10 godina, ja vam mogu reći ovako nekakva iskustva sa ulice. Sjećam se 2016. godine dolazim, a to u biti ide uz onaj zajednički nazivnik edukacije stanovništva, edukacije zajednice o nečemu novom. Kada sam 2016. počeo ovdje raditi na ovom mostu, naravno vi u jednom trenutku morate zapriječiti nekakav prolaz jer su ipak ovo boje koje su trajne i jednostavno ja taj stil slikanja zahtjeva da u jednom trenutku imam kompletnu površinu na raspolaganju. Jako puno ljudi dolazi do ovog mosta, čak izrazilo negodovanje, zašto je sad most zatvoren, ne mogu preći. Ajmo reći, 10 godina nakon toga ja slikam u ovom trenutku, pošto je već slika naslikana, mogu ostaviti prolaz. Od 100% ljudi, 90% ljudi me pitalo ipak da li će me ometati ako prolaze ili vide da je moguće, ali ipak ne žele me ometati. Ljudi dovode svoje goste, pošto je bio i dan Vukovar, evo kad smo završavali, da pokazuju ovu sliku. Ja čujem kako ljudi govore, a to je ona 3D slika, moraš stati, moraš pogledat. I vidim da je to zaživjelo sa Vukovarcima. Grad na Dunavu poslužuje Filipu kao inspiracija za prvu 3D sliku, a i umjetnici iz cijelog svijeta ovdje su našli svoje motive. Ako pogledate u povijest, ovdje su postojali i drveni mostovi i kameni mostovi i mnogo Vukovaraca koji prođu, a da, sjećam se, ja tamo, ja sad to ne mogu ponoviti točno, jer nisam iz Vukovara, da, ja se sjećam kao dijete, prelazio sam preko drvenog mosta, tako da meni su ovdje definitivno bili uzor nekakvi povijesni elementi grada Vukovara. Kroz Vukovarcu tijekom godina održani brojni koncerti, radionice i panel rasprave, te na taj način promovirana kultura ulične umjetnosti. Ne postoji vandalizam na slikama koje smo naslikali. Znači, vi ne možete reći da su nekakva djela od tih skoro 30-40 uništena. Iako su mnoga od njih se nalaze i na visinama koje su lako dostupna i na lokacijama koje nisu na glavnom trgu, koja nisu osvjetljena, što pokazuje jednu visoku dozu prihvaćenosti. Ne mogu sad reći da su se Vukovarci naviknuli na ovo, ali definitivno vidi se jedan pomak u shvaćanju ljudi koji rade nešto ovako i značenju za zajednicu. Oslikana područja predstavljaju atrakciju te privlače domaće i inozemne turiste u Vukovar, luku umjetnosti, a grad je postao i svojevrsna galerija na otvorenom. Ove godine smo obnovili upravo ovaj mural na kojem se nalazimo, te smo napravili još jedan mural našeg vukovarskog umjetnika Darija Krajinovića pod nazivom Crna roda u centru grada na zgradi FINE. Sve ovo je kao jedna određena uvertira u 2025. jer upravo aktivno radimo na dogovorima i pregovorima i plan je da u sljedećoj godini, odnosno u 2025. godini, napravimo tri nova murala, a isto tako, s obzirom na protek vremena, dužnost nam je i obnoviti postojeće murale. Vukovarska gradska uprava organizirala je zanimljivo predavanje za školarce. Naime, njih 200-tinjak je imalo priliku sudjelovati na zanimljivom predavanju popularnog profesora Tonija Miluna i saznati sve zapravo o financijskoj pismenosti. Poznati i nagrađivani profesor matematike i sveučilišni specijalist ekonomije Toni Milan održao je u Vukovaru predavanje na temu financijske pismenosti za mlade, čiji je cilj educirati polaznike o osnovama financijske pismenosti te osvijestiti mlade o važnosti svjesnog promišljanja o financijama. Ponosni smo što smo organizirali da najpoznatiji matematičar, posebice prema najmlađoj populaciji, gospodin Toni Milun, je došao u grad Vukovar. Tema je financijska pismenost. Zašto
što smo ovo organizirali i zato što smatramo da financijska pismenost je jedna od ključnih pismenosti koju imamo u gradu Vukovaru, ali i u Republici Hrvatskoj, i smatramo da trebamo poticati i razvijati odgovornu financijsku pismenost. Moramo svi znati što znači naši prihodi, naši rashodi, kako odgovorno upravljati. Zapravo ideja je da prođemo tri glavne teme. Prva tema je kako zarađivati više, druga tema je kako trošiti pametnije i treća kako sad, ako se stvori ta neka razlika ili stvori se neki višak, gdje ga investirati tako da ono ostvarimo najveću zaradu, a uz što manji mogući rizik. Na pitanje koliko su zapravo financijski pismeni građani Hrvatske, profesor Milun odgovara. Pa nismo baš financijski pismeni, to se zna, postoje službene, znači objektivni rezultati, rade se istraživanja svako 4 godine, ispod prosjeka smo, recimo to tako nekako. Što se tiče samog znanja, tu smo ok, znači mi znamo izračunati kamatu, koliko ćemo mi platiti, tako odemo u minus, ali svejedno mi odemo u taj minus. To je znači ponašanje nam nije loše, odnosno loše nam je, i stavovi su nam također loši, znači živi se samo jednom, koja mirovina, gdje ćemo mi štediti, tamo mi se provesti, da li nas dobro i sve potrošiti. Za mlade, prvo, kako pronaći posao kojim će donijeti najveću zaradu, a to znači kako otkriti ono zapravo za što imamo strast i što najviše volimo. Zato jer ja mislim, ako radimo nešto što stvarno volimo, onda ćemo se potruditi biti što bolji u tome. Što se tiče ovako kako trošiti pametnije, a tu postoje neka pravila. Recimo ono pravilo 24 sata da kad nam se nešto svidi u trgovini, neke cipele, slučajno prođemo pored izloga, vidimo ono neke cipele, tenisice, da sačekamo ipak 24 sata, prespavamo jer ćemo možda shvatiti da evo, možda nam ipak nisu trebale. Imamo već troje takve, ali ako i sutra stvarno želimo kupiti, onda kupimo. Što se investiranja tiče, ima jedno poznato pravilo 50-30-20 koje kaže da ono od primanja, pola, 50% bi trebalo ići na potrebe. Znači ono, platimo hranu, platimo režije i tako, 30% na želje, znači ćemo malo na kave, izlasci, kina i tako dalje, a 20% na ulaganje, što je jako puno. Ja mislim da ljudi kad čuju to da se prepadnu, pa sam na to promijenio. Ne moramo krenuti s 20%, krenimo sa 20 eura mjesečno. Što je, nije svima, ali većini je ipak dostupno, tako da krenemo s 20 eura, je bitnije stvoriti neku dobru naviku nego sad inzistira da to bude neki veliki iznos. Radionica je trebala poslužiti i za poučavanje mladih tehnikama razmišljanja i djelovanje koje mogu dovesti do stabilnije financijske situacije te općenito boljeg životnog standarda. Ja očekujem sve najbolje. Ja sam sve svoje 4 godine gimnazije potrošio gledajući na njega, tako da ja mogu reći da sam već iskusan u tom gledanju. Ja očekujem sve najbolje. Koliko je tvoja generacija, ajmo reći, uvjetno rečeno u današnjim okolnostima i ovoj dinamici, kompjuterizaciji i društvenim mrežama financijski osviještena, koliko gledate na to? Pa ja mislim da smo čak i dosta financijski osviješteni. Mi smo neko vrijeme, zapravo, na jedna od naših fakultativnih nastava je i financijska pismenost, na koja je zapravo velik broj ljudi išao. Tako da ja očekujem da je dobra osviještenost. Pa ja sam iz osnovne škole Mitnica, 8. sam razred i ne znam, očekujem da će biti zanimljivo. Jesi već pratila rad predavanja profesora Miluna? Pa prije, kad mi nešto nije bilo jasno, sam pogledala, da. A recimo, financijska pismenost, konkretno, kako ti raspoložiš sa svojim obiteljskim džeparcem, recimo? Pa, zavisi kako kad. Mislim, stvarno, ono, ne znam. Očekujem da će biti zanimljivo. Obožavam Toni Miluna, jako mi je pomogao u školi i očekujem da je zanimljivo. Osim ovih školskih situacija, kako stojiš sa financijskom pismenosti? Pa ne baš dobro, ne znam je puno i da, ne baš. Kako raspolažiš sa svojim džeparcem, recimo, što dobiješ od roditelja ili? Pa pokušavam to nekako da ne potrošim sve odjednom, dakle razumno trošim. Mladi jesu zainteresirani, a njih naravno najviše interesiraju kriptovalute, ali jesu i počeli su, vidim da i ulažu, ono čim mogu početi ulagati s 18 godina i u fondove, kripto njima najviše, i vidim da neki od njih imaju tu crtu kao postavljanja financijskih ciljeva, žele kupiti sebi neko računalo, pa onda znaju koliko trebaju štediti, odvajati da bi se mogli priuštiti računalo za par mjeseci. Ipak većina mladih je onako, možemo reći, nestrpljiva i stvarno žele sve odmah, nisu navikli kao ove generacije, ono boomerske generacije koje sad imaju 50-60 godina,
koje su navikle ipak ono da se treba štediti, većina mladih ipak žele neke stvari odmah. Ali nekako, evo moje iskustvo je da mlade ne možemo sve staviti u istu kategoriju. Stvarno ogromna je razlika između pojedinaca mladih. Puno veća nego što je bila razlika između moje generacije ili generacije mojih roditelja. Radionica profesora Miluna zacijelo je bila nekome od polaznika tek polazište, a nekome već i nagradnja njegove dosadašnje financijske pismenosti. Bilo je ovo sve što smo pripremili u ovotjednom izdanju emisije. Novi susret zakazujemo točno za tjedan dana, a vama preporuka da i dalje ostanete uz program Osječke televizije.